Da. Pašću na čovjeka. Evo, gospodine Glogoškin, kako ste zadovoljni ovim sastankom? Je li šator sada nakon ovoga i dalje ostaje ili se razmišlja o prekidu prosvjeda? Šator i dalje ostaje. Nama je izuzetno drago što je predsjednik Vlade imao razumijevanje da nas primi nakon 225 dana. Bili ste nazočni razgovor, iznijeli smo argumente, ono o čemu govori gospodin Matić cijelo vrijeme. Mislim da smo dovoljno argumentirali hrvatskoj javnosti da vidi zašto su hrvatski branitelji u Savskoj 66. Ono što nas je jako iznenadilo to je da gospodin Matić nije imao nijedan konkretan odgovor na naše argumente, a to je, on je samo govorio o nekim drugim stvarima. Najvažnije u svemu tome je da smo sjeli za stol, da smo razgovarali, da ćemo razgovarati dalje. To je najvažnije i u tom cilju, ali žao nam je, još nam je nešto najže. U konačnici na kraju razgovora čuli ste da smo postavili pitanje gospodinu Kotromanoviću, predsjedniku Vlade, gospodinu Matiću, da li oni smatraju da smo mi militanti, sve odgovora nije bilo. Zašto ni u jednom trenutku niste spomenuli ostavke? Ostavke nismo, mi smo ovdje došli, mi smo argumentirali predsjedniku Vlade na samom početku zašto tražimo smjene njih troje i sada smo to argumentirali ovdje, odluku o tome treba donijeti predsjednik Vlade. Dakle, vi niste onda zadovoljni ovim sastankom. Činilo se na kraju da, evo, vi ste, gospodin Klem je rekao da ovo nije nenarodna vlast, gospodin Milanović je rekao da nikad nije rekao za branitelje da su barbari i stekao se javnosti dojam da bi mogli biti svi zadovoljni. Nije se ni ogradio. Da. Gospodin predsjednik Vlade se nije ogradio od toga, on nije rekao da mi nismo militanti, da mi nismo barbari. On je samo rekao da on to nije rekao, ali kada te riječi izgovara potpredsjednik Sabora, kada to izgovara ministar branitelja, mislimo da bi se tada trebao izjasniti predsjednik Vlade. Do kada onda dakle se nastavlja prosvjed? Nastavljamo prosvjed do daljnjega, znači nema odustajanja. Sljedeći sastanak će prema dogovoru biti u ponedjeljak u 10 sati sa predsjednicima svih braniteljskih udruga na državnoj razini. S premijerom ili? I sa premijerom, naravno. U Vladi. Gdje ćemo prostor, znači to ćemo vidjeti s obzirom na veći broj ljudi, to ćemo vidjeti gdje će se održati sastanak, ali dogovoreno u ponedjeljak u 10 sati, znači predstavnici braniteljskih udruga na državnoj razini sa predsjednikom Vlade, gospodinom Kotromanovićem i gospodinom Matićem. Dobro, na kraju jeste zadovoljni vi, gospodine Govorci? Zadovoljni smo što smo sjeli za stol i što smo počeli razgovarati. S ovim drugim stvarima, kažemo, gdje smo argumentirali, a nije bilo odgovora gospodina Matića, naravno da nismo zadovoljni. To je pokazatelj da smo cijelo vrijeme u pravu i da govorimo istinu. Zašto niste spomenuli ni ustavni zakon?